Drage sedmašice i sedmaši, dobar vam dan i dobrodošli na učenje hrvatskog jezika na daljinu. Danas ćemo govoriti o priložnim rečenicama, što znači da ćete naučiti prepoznavati priložne rečenice, razumjeti njihovo značenje te izricati priložne oznake priložnim surečenicama. Krenimo redom. Priložne rečenice su vrsta zavisno složenih rečenica, dakle, uvijek ćete morati tražiti predikate i vidjeti da u rečenici zbilja postoje dva ili više predikata, te da je rečenica složena. Jednako tako, uočiti da postoje glavna i zavisna surečenica, te da je zavisna surečenica uvrštena na mjesto neke od službe riječi. Danas ćemo naravno govoriti o priložnim oznakama, a samim time i priložnim rečenicama. Prisjetimo se. Priložne oznake dodatak su glagolu, odnosno predikatu. Sjetimo se da smo radili priložne oznake mjesta, koje odgovaraju na pitanje gdje, kamo, kuda, kao recimo idi prema kući. Zatim priložna oznaka vremena, koja odgovara na pitanje kada, od kada do kada i primjer dolazim nakon ručka. I priložnu oznaku načina koja odgovara na pitanje kako ili na koji način riba brzo pliva. Pa krenimo redom. Mi ćemo danas odraditi 3 vrste priložnih rečenica. Prva nam je na redu mjesna. Primjer kaže: idi kamo ti je naređeno. Znamo, prvo tražimo predikate, a predikati su idi i je naređeno. Nakon toga određujemo glavnu i zavisnu surečenicu. Idi je glavna, a kamo ti je naređeno je zavisna surečenica. Znamo da vrstu zavisne surečenice određujemo tako da postavimo pitanje na glavnu surečenicu, a zavisna mora biti odgovor. Idi kamo? Kamo ti je naređeno? Dakle, radi se o mjesnoj surečenici. Druga je vrsta vremenska. Evo primjera. Čim bih ušao, okretali su se. Potražimo predikate. Bih ušao i okretali su se. Pazite, ovdje je zavisna surečenica prva, a glavna druga, što znači da su surečenice u inverziji, a tada u priložnim rečenicama obvezno i za zavisne surečenice pišemo zarez. No pitanje opet postavljamo na glavnu surečenicu. Okretali su se kada? Čim bih ušao. Budući da surečenica odgovara na pitanje za vrijeme, radi se o vremenskoj surečenici. I još jedna, načinska. Hodala je kao da će poletjeti. Predikati su hodala je i će poletjeti. Glavna je ona surečenica koja je bez veznika, a zavisna ona koja ima veznik, odnosno vezničku riječ, u ovom slučaju kao da. Glavna hodala je. Na nju postavimo pitanje kako je hodala, a odgovor je kao da će poletjeti. Budući govori o načinu na koji se vršila radnja, radi se o načinskoj surečenici. Ponekad ćete dobiti zadatak da od jednostavnih rečenica načinite složene. Upravo je to ovdje primjer. Nemojte zaboraviti da uvijek morate pronaći priložnu oznaku kako biste onda tu priložnu oznaku zamijenili priložnom surečenicom. Drugačije ne možete. Evo rečenice. Sestra je plivala kao riba. Predikat je plivala, tko što subjekt je sestra, kako kao riba. I to je načinska priložna oznaka ili priložna oznaka načina. Želimo li ovu priložnu oznaku zamijeniti priložnom surečenicom, zamijenit ćemo je imenskim predikatom. Sestra je plivala kao da je riba. Zadatak može biti i obrnut, od složenih do jednostavnih rečenica.
Nemojte zaboraviti, sada ovdje morate pronaći priložnu surečenicu. Kada završim s učenjem, igrat ćemo igrice. Cijelu ovu surečenicu, kad završim s učenjem, morate zamijeniti priložnom oznakom. Kako? Uvijek tako da predikat, odnosno glagol, zamijenite imenicom, pridjevom, zamjenicom. Ovdje ćemo glagolskom imenicom. Nakon učenja igrat ćemo igrice. I za kraj zaključimo. Priložne rečenice su vrsta zavisno složenih rečenica. Zavisna surečenica se prema glavnoj odnosi kao priložna oznaka, dakle, određuje okolnosti predikata glavne surečenice. Te smo mi danas odradili 3 vrste priložnih rečenica, iako ih ima i više, a to su vremenska, mjesna i načinska. Nadam se da ste uživali učeći hrvatski jezik.